nadbiskupskom ordinarijatu u Splitu u četvrtak 28. studenoga svečanom akademijom i studijskim danom održan je prvi dio proslave 50. obljetnice ponovne uspostave Splitske metropolije. Uz domaćina Splitsko-makarskog nadbiskupa i metropolita monsinjora Marina Barišića slavili su i ostali biskupi sufragani Splitske metropolije: dubrovački biskup monsinjor Mate Uzinić, šibenski biskup monsinjor Tomislav Rogić, šibenski biskup u miru monsinjor Ante Ivas, hvarski biskup u miru monsinjor Slobodan Štambuk i umirovljeni kotorski biskup monsinjor Ilija Janjić. Obilježavanje ovog jubileja nazočili su zadarski nadbiskup i predsjednik HBK monsinjor Želimir Puljić, mostarsko-duvanski biskup i stalni apostolski upravitelj trebinjsko-mrkanski monsinjor Ratko Perić, vojni ordinari u Republici Hrvatskoj monsinjor Jure Bogdan, naslovni nadbiskup ninski i bivši apostolski nunci u Bjelorusiji monsinjor Marti Vidović, izabrani naslovni nadbiskup Cise monsinjor Ante Jozić, generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije monsinjor Miroslav Vidović, pastoralni vikar monsinjor Nedjeljko Ante Ančić, te predstavnici političkog, akademskog, društvenog i kulturnog života grada, županije i republike. Vijest obnovi i ponovnoj uspostavi prvostolnog i metropolitanskog sjedišta u Splitu biskup Franić priopćuje povjerenemu vjernicima posebnom okružnicom, napisavši s tim u vezi: javlja vam da je Sveti Otac Pavao VI povratio Splitskoj biskupiji nadbiskupsku i metropolitansku čast i da je ta obnova danas objavljena preko Radio Vatikana i meni pismeno saopćena od apostolskog delegata Svete Stolice u Beogradu monsignora Marija Kanje pismom od 12. kolovoza 1969. Od sada, dakle, naša biskupija Splitska i Makarska postaju nadbiskupija i metropolija u koju ulaze kao članice biskupije Šibenik, Hvar, Dubrovnik i Kotor. Ujedno je Sveti Otac Pavao VI imenovao današnjeg biskupa Splitskog i Makarskog nadbiskupom i metropolitom Splitske metropolije. Tako se, eto, nakon 141 godinu rečenoga dana apostolskim pismom pučki zvanom Bula qui vicaria, pape Pavla VI nastavilo točno ondje gdje se 30. lipnja 1828. bilo stalo apostolskim pismom Locum Beati Petri pape Leona XII, čime je ponovno uspostavljen tisućljećni slijed. Zatim su sve prisutne pozdravili župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban i dogradonačelnik Splita Nino Vela, čestitavši Splitskoj metropoliji ovu tradicijom bogatu obljetnicu. U svom obraćanju zadarski nadbiskup Želimir Puljić čestitao je metropolitu monsinjoru Marinu Barišiću i svim sufraganima ovaj povijesni dan. Za vrijeme akademije uzvanicima i gostima priključio se i novi apostolski nunci u Republici Hrvatskoj monsinjor Giorgio Lingua. Nakon pozdravnih govora emitiran je dokumentarni film Splitska metropolija autora doktora znanosti Josipa Dukića i Petra Jučevića. Profesor doktor znanosti don Josip Dukić potom je održao predavanje na temu Od Salone do Splita, u kojem je naglašeno kako ove proslave ne bi ni bilo da nije Salone i salonitanskih mučenika, te jake kršćanske zajednice na tom području. Svih 9 salonitanskih mučenika koji su tu prikazani, rekoh vam, evo ono što je zahvaljujući don Frani Buliću i zahvaljujući Arheološkom muzeju u Splitu i svima onima koji su i prije njih istraživali, nakon njih istraživali, imamo jednu možda jedinstvenu priču u svijetu da u Rimu imate njihove kosti, imate spomen mozaik i sve to što je na njemu prikazano, dakle nakon što je Salona prestala postojati 640. 642. godine, ovaj mozaik je napravljen, sve se to kasnije od početka 19. stoljeća do početka 20. stoljeća u arheologiji zaista i potvrdilo. Mislim da onda kad sve to saberemo, dakle riječ je o jednom velikom vjerskom kontinuitetu, hijerarhijskom kontinuitetu, kontinuitetu jedne crkve koja je imala dobru podlogu da poslije ide preko Splita, evo do dana današnjega, da možemo govoriti o jednoj, o živoj vjerskoj zajednici.
Drugo predavanje pod nazivom Splitska metropolija od splitskih sabora u 10. stoljeću do 1828. godine izložio je profesor dr. Znanosti Slavko Kovačić. U svom izlaganju je istaknuo kako se kršćanska dimenzija Splitske crkve, koja je povijesno bila naslonjena na Salonitansku crkvu, širila do te mjere da su splitski biskupi postali glavne osobe u oblikovanju hrvatskog identiteta. Pri tome se posebno osvrnuo na dva sabora u Splitskoj katedrali koja su održana 925. i 928. godine. Napomenuo je i kako su se splitski biskupi kroz srednji vijek nazivali nadbiskupima, metropolitima ali i primasima cijele Hrvatske. Pojasnio je kako početkom 19. stoljeća austrijska vlast želi reorganizirati biskupije uzimajući Zadar za svoje crkveno središte. Sad bih preskočio odmah na to dokidanje 830. ne 28. 28. je samo izdana bula za koju nitko u Dalmaciji nije znao. 10 godina i više su austrijske vlasti vršili pritisak na Svetu stolicu, pregovarali, slali prijedloge ovake, onake. I napokon Papa Leon 12. je morao pod tim pritiskom, a najžešći je pritisak bio što nije imenovan nijedan novi biskup. Za dugo godina Splitska nadbiskupija nije imala biskupa 23 godine, od 807. kad umro nadbiskup Čipiko do 830. A onda su 22. imenovali zadarskog nadbiskupa, jer su već postigli svojim pritiskom da papa odluči da će biti sjedište metropolije u Zadru. Odnos u crkve i države govorio je profesor dr. Znanosti Miroslav Akmađa. Osvrnuo se na političko-društveni i crkveni kontekst unutar kojeg Split ponovno dobiva status metropolije. I baš u tim okolnostima se događa ta reorganizacija crkvenog ustroja u Jugoslaviji. Ne samo u Jugoslaviji, nego i drugdje, jer je drugi Vatikanski koncil tražio da se ta pitanja riješe u svim zemljama ili kako treba. E kakav je sad tu interes države? Vrlo važan interes je tu države. Država sve ove godine prigovara Vatikanu i papi što nisu usklađene granice biskupija sa granicama jugoslavenske države i smatrali su da Vatikan time ne priznaje jugoslavenske granice i da ide u korist Italiji. Posebice je to bilo pitanje Istre i Zadre. I u tim okolnostima jugoslavenska vlast je zainteresirana da se ustroj, novi ustroj crkve uskladi s tim granicama i potiče na neki način, sudjeluje u tim zbivanjima da se ispune njihovi zahtjevi. Crkva, odnosno Vatikan, s tim nije imao problema, jer je on i tako u konačnici odlučio uskladiti te granice i napraviti takav ustroj kakav je inače praksa i u većini drugih zemalja. U tim okolnostima najveća pozornost je bila usmjerena prema Istri, no i tamo su bili zadovoljni, riješeno je kako je. Ovdje se vodio spor, kao što smo čuli, između Zadra i Splita. Predavanje pod nazivom Ponovna uspostava Splitske metropolije održao je dr. Znanosti Don Mile Vidović. Analizirajući razvoj procesa ponovne uspostave Splitske metropolije, dr. Vidović je istaknuo kako je pokretanje pitanja obnove Splitske metropolije započelo u siječnju 1961. godine. I 25. lipnja imao je kod pape Pavla VI. Interpoliranu audijenciju u 11:30, koja je mogla trajati samo 10 minuta. Nakon prijateljskog i srdačnog pozdrava papa je počeo govoriti: mi volimo Zadar, mi volimo Split, a Franić, bojeći se da ne prođu minute, pa više neće moći biti s papom. Šta znači 10 minuta? To učas proleti, a Franić kaže: ako je vaša svetost već odlučila da potpiše dekret koji se nalazi, kako sam čuo, na ovom stolu vaše svetosti, a kojim se dekretom Zadarska nadbiskupija uzdiže na metropolitanski naslov, onda se potpuno pokoravam vašoj svetosti. I vaša svetost neće imati sa mnom nikakve poteškoće. Ja ću se povući u posvemašnju tišinu, ali pred svojom biskupijom ja se u tom slučaju neću moći pojaviti od stida. Stoga u tom slučaju
ja dajem ostavku vašoj svetosti već danas. I tada je Franić vrata šta učinio, da je skinio svoj prsni biskupski križ i stavio ga pred papu. To nije papa očekivao. Tada ga je papa zamolio da uzme svoj križ i stavi ga oko vrata i rekao mu: još ništa nije gotovo, bravo papa. I da će on sam uzeti spise i osobno riješiti to pitanje. I to je doista veliki papa i učinio. I 12. kolovoza 69. apostolski delegat iz Beograda, Kanja, ja sam on dobro zapamtio ime, poslao je biskupu Franiću pismo u kojem piše da je Sveti Otac, nakon što je upoznao stav biskupske konferencije koja nije dala prvenstvo Splitu i svoje dobro glasovanje biskupa, odlučio biskupsko središte u Splitu promaknuti na metropolitansko središte. Jutarnji program svečane proslave pjevanjem je obogatio komorni zbor bogoslova Centralnog bogoslovnog sjemeništa u Splitu pod vodstvom majstra Don Ivana Ulića. Proslava je svoj vrhunac imala u svečanom euharistijskom slavlju koje je u Splitskoj pravoslovnici predvodio splitsko-makarski nadbiskup i metropolit Monsignor Marin Barišić. Osvrćući se u prigodnoj homili na evanđelski tekst, nadbiskup Barišić je naglasio kako samarijanki susret s Isusom pruža mogućnost odgovornijeg vrednovanja vlastite prošlosti, usmjeravajući je prema otvaranju novosti evanđelja. Doista, mogli bismo i u ovom slučaju ponovne uspostave i obnove splitske metropolije prisjetiti se onih riječi koje je papa Ivan Pavao II. U ovom svom pohodu Splitu 1998. izgovorio ovdje u katedrali. Povijest ovdje nije šutjela. Nije šutjela jer je dala odgovor na ono pitanje mjesta Samarijanke. No, braćo i sestre, i za nas u našem slučaju važan je Isusov odgovor koji, vrednujući povijesno značanje Jeruzalema, istovremeno ga relativizira. Dolazi čas kad se nećete klanjati Ocu ni na ovoj gori, ni u Jeruzalemu. U Isusu Kristu, novom hramu Božjemu, nadiđen je Jeruzalemski hram i sva druga mjesta. Isus posjeća Samarijanku na objekt klanjanja i čašćenja, na Oca. Na kraju euharistijskog slavlja nazočnima se obratio i novi apostolski nuncij u Republici Hrvatskoj, nadbiskup Đorđo Lingua, kojem je ovo prvi posjet Splitu. Zahvalivši nadbiskupu Barišiću na pozivu, čestitao je prisutnima 50. obljetnicu ponovne uspostave splitske metropolije, rekavši: prolazeći ovim gradom, vidio sam da je izgrađena na stijeni. Ono što je građeno na stijeni ne može se srušiti ni pod pritiskom najvećih oluja. Želim zbog toga splitskoj metropoliji da i dalje bude kao kuća sagrađena na Bogu, čvrstom temelju svih naših života.